Prijedlog odluke o izmjeni odluke o platama članova organa upravljanja u javnim ustanovama i javnim preduzećima Općinsko vijeće Banović usvojilo je većinom glasova. Ovom odlukom mjesečna neto plata direktora javnih ustanova utvrđena je u iznosu 1,54 prosječne mjesečne neto plate isplaćene u federaciji u prethodna tri mjeseca, a prema posljednjem objavljenom podatku Federalnog zavoda za statistiku. Radi se o usklađivanju odluke o platama prije svega rukovodilaca javnih ustanova sa rebalansom budžeta koji je usvojen, kao što znate, na prošloj sjednici Općinskog vijeća, kojom su povećane plate zaposlenicima u javnim ustanovama u visini od 5%. Tom odlukom nisu se mogle povećati plate i rukovodiocima tih javnih ustanova. Današnjom izmjenom faktički odblokiran je i taj proces, odnosno omogućuje se da rukovodioci javnih ustanova, znači usklade povećanje svojih plata u skladu sa rebalansom budžeta koji je usvojen na posljednjoj sjednici u visini od 5%. Razmatrana je i informacija o sakupljanju, odvozu i odlaganju komunalnog otpada, što predstavlja dugogodišnji problem općine Banovići. Znamo da u ovom trenutku je aktivna jedna divlja deponija gdje se na prostoru površinskog kopa Garići, bivši PK Garići, odlaže otpad. Mi evo jedva čekamo, ja bih kazao, da profunkcioniše i počne sa radom javno preduzeće, odnosno naša regionalna ekodeponija SEP koja se nalazi na području Ježevca. I evo, otvaranjem i stavljanjem u funkciju te ekodeponije Banović će konačno biti u prilici da riješi ovaj dugogodišnji problem. Na sjednici su razmatrane informacije o stanju u oblasti sporta, kulture i obrazovanja. S tim u vezi, kroz budžet općine Banović je najavljen nastavak značajnijih ulaganja u ove oblasti s posebnim akcentom na obrazovanje, bez obzira što ono nije u direktnoj nadležnosti općine. Podložit ćemo općinskom vijeću da kroz nacrt i prijedlog budžeta koji ide na narednim sjednicama poziciju za obrazovanje u sljedećoj godini nešto malo više planiramo, odnosno da pojačavamo tu poziciju, a što se tiče kulture i sporta također ćemo sigurno, ako ne povećati te iznose, onda sigurno zadržati na istom nivou. Općinsko vijeće između ostalog dalo i saglasnost na operativni program održavanja cesta u zimskim uslovima na području Banovića.